Ali kad je trebalo osloboditi Uču Banja Luku, Hrvati su bili tu. Kad je trebalo deblokirati Sarajevo, Hrvatska vojska. Hrvatska vojska. 9 godina smo nakon toga čekali da uđemo u NATO. Ražu, vraga 9. 14 godina. Možete li nam... 14 godina, dakle, ono, nas se tretira, evo sad djelujem kao nekakva, ono, ucviljena šiparica, ali to nisam. Dakle, neću šutjeti o tim stvarima, dosta je. Jučer su raspisani izbori u BiH po kriminalnoj proceduri. Po kriminalnoj proceduri. I sad će doći predsjednica Europske komisije, šta, smijet nam se u lice. To je Plenković sredio. Pa daj vijenac, nek pošalje tamo na groblje i tako je sve gotovo već. Što se njega tiče. Komšić je danas